Veliki pozdrav svima, moje ime je Đole. Danas ću da vam pokažem kako da u Photoshopu C6 napravite crtež od fotografije ili kako da pretvorite fotografiju u crtež. Znači, ja sam ovdje neka kola i sad moram da dupliram taj layer. Idete Ctrl-J ili samo jedan uzmete ovaj layer i prevučite ga ovdje ovako, tu. Dobro, sad kad sam na layeru 1, idemo Image, Adjustments, Desaturate. Idemo opet da ga dupliramo, znači Ctrl-J. Sad Ctrl-I, vidite i dobijete ovakav efekat. I onda idemo ovdje gdje piše ovo normal, blend mode postavimo i stavimo color dodge. Vidite kako ispadne. I onda idemo filter, blur, Gaussian blur. I evo vidite kako se napravi. I samo povećavate na ovom kako možete, čak sad izgleda. I vidite kako i povećavate i kako smanjujete, crtež sve bolje izgleda. Meni ovako se sviđa, možda malo napred ovako. Ovako mi odgovara. I vidite, to izgleda lepo. Sad ako ćete da ga obavite, idete Image, Adjustments, Hue Saturation, Colorize i samo ovako se igrate s ovim bajama, vidite kako lepo. Da budu plava. Tako. Mislim, nisu ono bukvalno plava, ali ovako lepo izgleda. I ljudi, to je bilo to. Što se tiče ovoga, nadam se da sam vam pomogao. Do tada veliki pozdrav od mene za vas. Ćao!